rečeno sve pozdravljam. Na dnevnom redu treća radna sjednica Gradske skupštine koja će kao što znate biti 30. rujna. Danas je znači predsjednička te Gradske skupštine, to je primjer za proceduru. Če se naći isto tako i rebalans proračuna za 2021. godinu, odnosno izmjena proračunskih iznosa u odnosu na fiktivni plan proračuna koji je prošla noć učinjeno novo. Zašto fiktivni proračun? Jer je i bivša gradska vlast sama priznala tijekom ove godine, znači nakon usvajanja proračuna, da zapravo ne namjerava prodati zemljišta gradnje Zagrebačkog i parkove, iako je tim prihodom planirano od prodaje tih zemljišta u iznosu od 1,2 milijarde kuna, znači od milijarde 100 milijuna kuna, planirala prošle gradske vlasti otvoriti konstrukciju proračuna i time je zapravo omogućila više od milijarde kuna veću potrošnju u predizbornoj ovoj 2021. godini. U ostalom, da je riječ o prihodnom proračunu, govori podatak da kada smo došli, zapravo nikakve aktivnosti nisu ni bile poduzete da se doista ta tri zemljišta prodaju.